Afirmacije sakralne čakre. Ja sam kreativna sila. Ja imam sposobnost, moć i znanje kreacije. Ja aktivno izražavam svoju kreativnost. Ja imam pristup svojoj kreativnosti uvijek. Ja slavim svoju kreativnost. Ja cijenim moju vezu sa sobom i drugima. Moje emocije slobodno teku. Ja sam emocionalno balansirana. Ja živim strastvenim životom. Ja prihvaćam, izražavam i slavim svoju seksualnost. Ja poštujem moju senzualnost. Ja dozvoljavam mom unutarnjem djetetu da se igra. Moje tijelo je hram. Moje tijelo je umjetnost. Moje je pravo primiti užitak. Ja sam kreativno biće. Ja prihvaćam moju vibrantnu seksualnost. Kreativna energija teče kroz mene slobodno. Ja sam poželjna. Ja vjerujem svojim osjećajima i dajem im prostora da se izraze. Moje emocije teku balansirano i zdravo. Znam svoju vrijednost i ne pristajem na ništa manje od onoga što zaslužujem. Imam prostora u svom životu za igru. Moji osjećaji su vrijedni. Otvorena sam iskusiti i uživati u životu. Ja sam strastvena oko života. Ja sam autentična i sigurna u sebe. Ja dozvoljavam sebi osjetiti cijeli spektar svojih emocija i otpustiti one koji mi više ne služe. Ja tragam i stavljam kao prioritet ono što mi čini sreću. Ja sam poželjna i prekrasna. Ja tragam samo za intimnostima koje su sigurne i obostrano ispunjavajuće. Ja stvaram vrijeme i mjesto za igru i kreativnost. Ja sam energetizirana, inspirirana i strastvena. Ja pronalazim ljepotu u svijetu svakoga dana. Moj najvažniji cilj danas je osjećati se dobro. Ja poštujem tijelo u kojem prebivam. Slatkoća života teče kroz mene i sjaji sreću. Ja pozivam užitak u svoj život. Ja privlačim ljude koji se prema meni ponašaju sa poštovanjem. Ja poštujem svoje osjećaje i ono što me uče. Moja seksualnost je sveta i izražavam je bez krivnje. Moje je pravo rođenjem primiti užitak i uživam u svakom području svog života.